I pozdrav ljudi, evo nas danas u prirodi, to me spoteklo na jednu temu, o čemu se zapravo radi, poslušajte nakon intro. E, brate, gdje ćeš ti za 1. maj? Rekao, nemam pojma, meni je tu, nijem neki bitan praznik, ne dogovaram se nešto previše, gdje ćeš ti? Rekao, ili gdje prošle godine je bio? Ok, prošle godine je bila lunca, brate, nas 5 bila i tu 5 cura, znači mi smo se proveli isto niša, uzijeli mjesa, uzijeli alkohola, 5 gajbi pive smo popili, svak po 2 gajbe pive popio, ovo nema, ubili smo se po 3 gajbe pive, svak od nas popio, a bolje ne znam etni šta je sve bilo, koliko je dobro. Kontam nako šta je rane, ti sad faca, em prvo lažeš mi koliko si popio. Znači, treba ti protok ovdje napraviti, samo alkohol da prolazi. A drugo, kakav je smisao provoda ako se nećeš sjećati kako ti je bilo. Ako se nećeš zabaviti na neki sportski ili rekreativni način. A kod nas ti je pitanje mjere vrhu, naravno pitanje. Od 100 ljudi jedan zna mjeru. Nekom je mjera čep, nekom je čaša, nekom je flaša, nekom je gajb. Sve zavisi. Od osobe do osobe. Zato za 1. maj samo jednu stvar bilo bitno zapamtiti, a to je nemojte pretjerati s alkoholom, bitno je da se sjećate svakog trenutka. Pozdrav!